Šef Hrvoje Kroflin priprema škampe s bistrom juhom od kruške i kavijarom za predjelo. Leđa odjelena s koštanom srži, češnjakom i bobom za glavno jelo, te sladoled od čokolade s tapioka pudingom i kandiranim trubačama za desert. Za stol će sjesti glazbenica Ivana Kovač i svojim glasom oplemeniti ugodno druženje. Svi za stol, nedjelja u 17.10. na Laudato televiziji. Kulinarsku emisiju Svi za stol donosi vam Vinarija Trst.